Žena arhitekta iz javnog preduzeća Zelenilo. Nakon što smo izgradili prošle godine 6 dječjih igrališta, ove godine smo još jačim tempom krenuli i samo u prvom polugodištu izgradili 4, započeli još jedno na Draču i danas predajemo i ovo igralište na korišćenje mališanima Zabjela. Na preko 2.500 kvadrata park je nešto malo drugačijeg sadržaja. Imamo od sportskih terena do dječjih sadržaja. Od dječjih sadržaja smo ugradili jednu multifunkcionalnu dječju spravu kapaciteta 22 djece. Zatim izgradili smo pješčanik sa rekvizitima za igru u vidu prelaženja prepreka i još jedno mali fudbal teren sa podlogom od vještačke trave. Za ostale generacije napravili smo mjesto za miran odmor na podlozi od dekinga na kojem smo gradili setove stolova i klupa i cijela površina parka je na cijeloj površini parka je ugrađen mobilijar, klupe i kante za otpatke. Zatim što se tiče ozelenjavanja, preko 50 sadnica smo usadili ukrasnog drveća. Naročiti akcenat smo dali ukrasnoj sorti divlje kestena sa crvenim cvijetom. Od potencijala nasljeđenog iz prethodnih perioda imali smo zrela stabla čempresa. Sportski sadržaj smo odvojili od dječjih sadržaja tampona onom zelenog zida pa čempresa. Na ivici parcele smo posadili živu ogradu, dok smo na mreži od košarkaškog terena iskoristili za vertikalno zelenjavanje gdje smo posadili aromatičnu vrstu puzavica jasmina, čime smo povećali vizualnu površinu pod zelenilom. Ostale površine su na ostalim površinama formirali smo travnjake koji su pokriveni hidrosistemom. Posebno smo ponosni što smo sopstvenim kapacitetima izgradili cijeli park, uključujući i građevinske poslove i poslove na zelenjavanju. Ovom prilikom bi se u ime Zelenila zahvalila zaposlenima koji su predano i u najvećem dijelu prekovremenim radom došli do ovog finalnog proizvoda. Naročito smo zadovoljni kako su odreagovali mještani i stanari ovog bloka, gdje smo imali ogromnu podršku i predusretljivost. Nećemo se zaustaviti na ovome, imamo još puno toga u planu i vidimo se na nekom sljedećem igralištu.